I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo da lijepimo karbon foliju. Lijepit ćemo je tu. Znači lijepit ćemo gdje god ova siva plastika. Tu. Ovdje je siva malo svjetlija, mat, a ja sam uzeo tamniju malo. Isto mat. Pa ćemo da vidimo kako će ispasti. Prvi put skidamo ovo sve. Pojma nemam kako ide. Tu karbon foliju sam uzeo na AliExpressu, ne znam pojma koliko, 2-3 eura. To ću fokusirati. Dužina je 30 puta 127. 30 puta 127, to će biti dovoljno za to. Prvo ćemo da skinemo tu plastiku. I kad radite uvijek sa nekom plastikom drugom, da se ne može ogrebati.